ve Türk Boşnak Kültür Merkezi'nce ortaklaşa proje edilen, Türk Boşnak Kültür Merkezi tarafından inşa edilen, istikbalimizin maddi ve manevi mimarlarını barındıracak, hem asrımızın teknolojisine vakıf, ovo je uspostava novih viših standarda u oblasti đačkog i studentskog standarda. Ovim prostorima su proteklih 1000 godina prošli mnoge vlasti, mnoge organizacije, mnoga vremena, mnogi adeti, mnogi uvjeti i tako dalje. Ali nikad na ovim prostorima bolje uvjete za studente i đake nije bilo. Druga stvar, ovo je dokaz, ovo je svjedočenje da je sve kad se dobri ljudi udruže, okupe i ujedine i dobre organizacije društveno odgovorne, da ništa nam nije nemoguće. Sljedeće, od danas, treće, od danas učenici, studenti u ugodnom, sigurnom i obećavajućem ambijentu imaju šansu da ostvare sve najbolje što u životu su zamislili, da ostvare ono što će promijeniti njihove živote i utjecati na budućnost. Četvrto, od danas 95 učenika i studenata neće imati valjan razlog da kaže da nije išao u školu zato što nije imao uvjete. Od danas taj izgovor više ne važi. Zahvalan sam svima onima koji su doprinijeli da Zenica ima, da građani Zenice, da djeca Zenice, da studenti Zenice imaju od dom. Počeo od gospodina Bilala, od donatora, od svih armije, oni koji su bili uključeni u ovaj projekt. Šta očekujem? Očekujem da će dom služiti onome što mu je najmilo i ono što je dogovoreno. Očekujem da ćemo za godinu dana prisustvovati otvorenju novog doma, čijim kamenu temeljcu danas polažemo. Očekujem da će đaci i studenti iskoristiti ovaj ambijent i učiniti svoj život kvalitetnim. I na kraju, ne manje, ja bih rekao najvažnije, očekujem da oni koji će ovdje koristiti ove blagodati, koji će sutra završiti školu i postati uspješni, neće zaboraviti one koji su uticali na njihove živote i neće prestati da rade ono što su drugi radile da bi oni uspjeli. Jer bez toga ovaj projekat ne bi bio potpun. A samo s tim, sa ugodnim ambijentom, sa pružanjem onoga što je danas omogućeno ovom i sa opredeljenjem onih koji završavaju ove škole, i postićemo pravu svrhu. Izražavam zadovoljstvo da danas prisustvujemo ovako lijepom činu otvaranju studentskog centra. Böyle güzel bir yurdun açılışında bulunmaktan memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Ovo je prilika da se zahvalimo narodu Republike Turske za sve ono što su činili za Bosnu. Bosna Hersek için yaptıklarından dolayı Türk halkına teşekkür edebilmemiz için bu bizim için bir fırsattır. Posebna zahvalnost za ono što su učinili u sanaciji šteta koje su nastale prošle godine u nevremenu u Zeničko-Doboljskom kantonu. Zenica-Doboj kantonunda geçen sene sellerden dolayı hasar görmüş, yıpranmış olan yerlere yaptıkları yardımından teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum bugün. Ve bugünü gerçekleştiren herkese, başta Sayın Bilal Can Balcı olmak üzere ve tüm arkadaşlarına içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Veliko mi je zadovoljstvo što se danas nalazim ovdje, što sam s vama prisutan. Želim da se zahvalim svima onima koji su omogućili ovu svečanost. Kao prvo, gospodinu Bilal Can Balcı'yu se zahvaljujem. Bu katılım da çok etkileyici doğrusu. Sayın Başbakan, Sayın Belediye Başkanları, İslam Birliği'nin, Riyaset'in değerli üyeleri, temsilcileri, müftülerimiz, Türkiye'den gelen misafirler ve
değerli zeyinsallar, hep birlikte olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. I stvarno ovo prisustvo je baš lijepo jer imamo iz vlade, iz muftistava, znači sve naše goste i prijatelje iz Turske i to je još jedno drugo zadovoljstvo. Bugün malumunuz olduğu üzere Süleymaniye Kültür Merkezi'nin ve Kız Yurdu Anaokulu'nun temel atma merasiminde birlikte buluşmuş bulunuyoruz. Kao što svi znate, danas se nalazimo znači na otvorenju đačkog internata Süleymaniye Kulturnog Centra i postavljanje kamen temelca za ženski internat i vrtić. Arkada gördüğünüz eser bina gerçekten çok önemli bir eserdir. Yurt binası. Ovaj objekat koji je iza nas stvarno je jedan ekstra internat. Bunun önemini doldurduğu boşluğu, ihtiyacı en güzel arkadaşımız Almir İsakoviç anlattı zaten. Gospodin Almir İsakoviç je ovo najbolje objasnio. Onun gibi onlarca öğrenci, yüzlerce öğrenci bu yurttan istifade edecek. Kao on, znači stotinama djece će imati koristi od ovog internata. Böyle bir tesisin Zenica'da yapılmış olması da bence çok anlamlı. A ima puno važnosti što se ovdje napravio ovaj internat. Türkiye'nin Zenica ile bağlarını, ilişkilerini hepiniz biliyorsunuz zaten. Svi znate veze Zenice i Turske. Zamanında burada bulunan Türk Birliği'nin havası, ruhu her zaman hissediliyor Zenica'da. Çok güzel izler bırakarak buradan ayrıldı. Uvijek se osjeti taj duh onog turskog bataljona koji je bio ovdje. Sayın Başbakan anlattı, selden sonra Zenica'ya yapılan yardım, Türkiye'den buraya akan teveccüh hepimizin malumudur. Svi znamo, znači kao i što je premijer Zedo Kantona rekao, posle poplava onaj pomoć koja je stigla iz Turske za Zenicu. Devletimizin, hükümetimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın, belediyelerimizin yaptıkları yardım hiçbir zaman unutulmayacak. Znači pomoć koji su uradili država, vladine i nevladine organizacije neće se nikad zaboraviti. Ve bunun gibi yeni köprüler kuruyoruz. I na ovaj način mi pravimo nove mostove. Herkes Mostar Köprüsü'nü bilir, Sokullu Mehmet Paşa Köprüsü'nü bilir, Konjic Köprüsü'nü bilir ama bunun ötesinde önemli köprüler de vardır. Svak zna stari most u Mostaru, u Višegradu, u Konjicu, ali imaju još mostova koji su još važniji i bolji od onih. En önemlisi insan köprüsüdür, sosyal köprü. A najvažnije je znači most ljudi. Bu gibi tesisler aracılığıyla onlarca yüzlerce yeni köprü inşa etmiş olacağız. Ve Türkiye ile Bosna Hersek arasında yeni ilişkiler, yeni güzel bağlar kurmuş olacağız. Sa ovakim objektima, internatima uspostavit ćemo nove veze, nove mostove između Bosne i Turske. Dolayısıyla buna imkan sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Katılımızdan dolayı sizlere de şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkürler. Zahvaljujem se svima onima koji su dali doprinos, omogućili da se izgradi ovaj internat i svima vama koji ste došli na ovo otvorenje. Puno vam hvala. Prvo želim da vas poselamim i da vam izrazim dobrodošlicu u najljepši grad Bosne i Hercegovine, u grad Zenicu. Bosna Hercegovina en güzel şehrine, Zenica'ya hoş geldiniz dileklerimi ve Allah'ın selamını iletmek istiyorum. Zenica je zjenica oka i ona čuva sve islamske vrijednosti i pokazuje da ovdje na ovom prostoru u Bosni i Hercegovini, a posebno u Zenici, žive čestiti, dobri, plemeniti Bošnjaci, Muslimani, Evropljani. Zenica demek göz bebeği demek. Zenica şehri de Bosna'nın göz bebeğidir. Zenica şehri İslam'ın en güzel yaşandığı bir şehirdir. Ali prije nego što kažem nešto o značaju objekta, ovo je samo dobar znak da imamo dobre prijatelje koji poštuju institucije u Bosni i Hercegovini i koji žele da nam pomognu u organiziranju, u aktivnostima i svemu onome što će doprinijeti da imamo bolju omladinu, da imamo
čestite i dobre studente i da imamo budući džematlije, ako Bog da, u našem džematu Bosne i Hercegovine. Bu ileride iyi bir cemaatimizin olacağına ve iyi eğitimli çocukların olacağına dair sadece bir işarettir. Rabbena atina min ledunke rahme ve heyyilena verhamna ente mevlana fenfatina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ne rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve kakvog značaja je ovaj objekat za sam grad Drniš? Ma ovo je višestog značaja, ma možemo razgovarati o različitim aspektima tog značaja, ali ono meni što se čini, što se čini meni bitnim su dvije stvari. Jedno je dizajn standarda u oblasti đačkog i studentskog smještaja. Dakle, ovo je najveći standard koji je u istoriji Zenice, u istoriji našeg društva, ja bih rekao, postignut. To je znak zapravo kad su jedine dobre ljude, kad su jedine društveno odgovorne organizacije da se može ostvariti sve ono što zamisli, što je jedna stvar. I druga, da izbijemo argumente svima onima koji kažu da ne idu u školu, da se ne educiraju i da se ne školuju jer toga što nemaju uvjeta. Evo, ovdje imaju uvjete, ovdje nije stvar imaš li uvjete ili nemaš, nego ovdje je stvar da li želiš nešto učiniti od svog života, da li želiš unaprijediti ambijent i da li želiš bio jednog procesa koji stvari vuku naprijed. Samo kako je došlo do realizacije ovog projekta? Pa došlo je na način što su meni došao Bilale
bi rekao da imaju namjeru, ja sam rekao nemojte da imamo namjeru, ajmo da izgradimo i tako je to sve krenulo. Ono što je dobro iskustvo je naša komunikacija, ono što je dobro iskustvo je prihvaćenost od ljudi ovog projekta, ono što je dobro je veliki interes za smještaj ovakvim objektima, ono što je dobro da smo dogovorili drugi objekat, ja se nadam za godinu dana da ću imati još jedan objekt. Vjerovatno na drugim mjestima nema takav interes, od mene raduje da imaju djeca, da djeca žele da mijenjaju svoje i tuđe život. Mi kao Fondacija Turk Bošnjak ovdje u Bosni i Hercegovini uz Allahovom pomoćem otvorili smo ovdje u Zenici 15. internat. Mi već ovdje radimo sa Rijasom i sa općinama. I kad smo došli ovdje u Zenici, kad smo pričali i isto ovdje u otvaranje pričali su gradonačelnik i Miftija. I isto oni su molili od nas za ovdje, za nove generacije u Zenici na umledne. Mi, Fondacija Turk Bošnjak, prema učenicima osnovne škole sa srednje škole odgajamo. Kako odgajamo? Normalno idu škole, posle škole odi u internatu, ima program za korepetice, za školski časovi, za turski jezik, za informatika. Toko imamo lekcije, predmet, tako. Imamo pedagozi iz Turske, ali inšallah imamo nadu da bude i odavde da se bude izvori. Dok završite fakultet, dok zaposlenite, mi podučkamo njih. Dok oni spustite naše ruke, mi ne spustimo njihove ruke. Inače mi tako radimo. Ha, što je cilj? Posle zaposlenite, oni da se znaju prvi što je haram, što je helal, da se uživa islamski život. Ha, onda ako će biti advokat, ako će biti doktor, da bude na čvrsti imanom. Ovo je želje. Imamo sad ovdje, ono što smo otvorili u Zenici, Bošnjak fondacije, imamo ovdje 95 učenici, oko 20 osnovne škole, ostale srednje škole. Evo, položeni kamen temelja za sljedeći projekt. Inšallah, evo, danas sa otvoranjem, postavili smo taman kamen temelje ovdje za ženski internat. Inšallah, isto kao ovdje, za godinu i pol dana, da mislimo da završimo inšallah ženski internat i poslije toga sa gradonačelnikom tako smo dogovorili inšallah za posebno internat za HIVS, onda za posebno za osnovne škole, posebno za srednje škole, posebno za fakultet, tako. Još se predstavljamo. Moje ime je Ali Osman, prezime je Javaš, jeste djedo mi je projekt od ovdje iz Krajina. Da, ja sam ovdje zastupnik Zenica, da na filijela Zenica ovdje, zastupnik fondacije, jeste. Evo, od kakvog značaja je za muftijstvo i cijelu islamsku zajednicu otvaranje ovakvog objekta? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. وَتَعَابَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَابَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Meni je drago da smo danas prisustvovali otvaranju đačkog doma. On će imati značaj zbog toga što će odgajati i što će obrazovati buduće generacije koje će, ako Bog da, svojim životima, svojim radom, postupcima odražavati ljepotu Islama i našeg istinskog Bošnjaka. Mi u islamskoj zajednici naravno čestitamo svako otvaranje bilo kojeg objekta koji će doprinijeti da se naša omladina sačuva od različitih iskušenja ovih pošasti i na neki način da doprinesemo njenom odgoju, obrazovanju i životu uopće kao muslimane. Drago mi je naravno što su Turci, naši prijatelji, došli i podigli ovaj objekat. Povijest nas uči da su uvijek u Bosnu pohodili i dolazili oni koji su je volili, a ponekad i oni koji nisu. Turci su pokazivali jednu svoju ljubav prema Bosni i kao rezultat njihovog pohoda jeste i veliki broj objekata koji danas svjedoči o vremenu
prije 500 ili 700 godina. Mi u Zenci posebno znamo da je bilo vrijeme kada su Turci pravili ovdje određene objekte, između ostalog Sultan Ahmedovu džamiju i Sultan Ahmedovu medresu. U njoj su učili ono što je dobro, što je korisno i što je bilo značajno za vrijeme i prostor u kojem su živjeli. Mi znamo da će se također u ovim i drugim objektima učiti, ako Bog da, naša omladina kako da se voli Allah dželešanuhu, kako da se poštuje poslanik, kako da se uvažava i čini dobročinstvo roditeljima, kako se poštuje komšija i kako se čuva ova multikulturalnost i multinacionalnost u Bosni i Hercegovini. Mi moramo učiti našu djecu, našu omladinu, da su naši temelji istina i pravda, pravičnost, da je ova Bosna i Hercegovina dar dragoga Allaha dželešanuhu i da dijelimo ovu Bosnu sa drugim i drugačijim i da to moramo poštovati i uvažavati i činiti uvijek dovu dragome Allahu dželešanuhu da nas sačuva veliki iskušenja i da nas počasti sa velikim ljudima i u vjeri, politici, socijali i u drugim segmentima. Zato čestitam svima onima koji su dali svoj doprinos kako iz Republike Turske, tako i iz drugih krajeva Europe. Čestitam gradonačelniku grada Zenici, čestitam svim muslimanima i naša je poruka, mi ćemo ako Bog da ovdje čuvati islam, čuvati našu domovinu i paziti na multikulturalnost i multinacionalnost i dobro čuvati naše susjede, komšije, baš onako kako nam to uzvišeni Allah dželešanuhu govori i kako nam preporučuje Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.